Nastavljaju se pregovori oko podizanja cijena privatnih vrtića u Puli. Jutros je u Gradskoj palači održan još jedan radni sastanak. 8 privatnih vrtića koji su potpisali sporazum s gradom Pula moći će podignuti cijene do 20 eura za roditelje. Vrtići koji još uvijek nisu potpisali sporazum nastavljaju pregovore s gradskim vlastima. Na području grada Pule djeluje 19 privatnih vrtića u kojima je smješteno 44% mališana s područja grada Pule. Radi ekonomske neisplativosti vrtići su najavili poskupljenje cijena od rujna ukoliko od grada ne dobiju dodatnu financijsku injekciju. 8 privatnih vrtića uspjelo je postići dogovor s gradom i moći će povećati cijenu u skladu s njihovim potrebama. Trenutna subvencija, odnosno potpore grada sa povećanjem od 1.9. biti će 208 eura. Ako k tome uzmemo u obzir 92 eura koju plaćaju roditelji do sada, eventualna mogućnost povećanja cijene koja će biti omogućena sporazumom za roditelje do 20 eura. Za vrtiće koji još nisu postigli sporazum s gradom, još uvijek nije poznato koliko će roditelji plaćati vrtić. Što to sada znači, da li bi onda svaki vrtić mogao imati svoju cijenu ili... U ovom trenutku sporazum sa gradom je potpisalo, kao što smo već najavili prošli tjedan, 8 privatnih vrtića. Ono što ćemo danas napraviti, poslaćemo zajedničko očitovanje nakon sastanka, dakle, grada Pule, u kojem ćemo se očitovati na njihov prijedlog sporazuma. Vidjet ćemo tko će od privatnih vrtića, kao što sam rekla, svi su različiti, tko će od privatnih vrtića još potpisati sporazum sa gradom. Poslije ću vam prikazati sadržaj sporazuma i ono što zapravo grad očekuje i ono što bi grad htio za sljedeću pedagošku godinu. Predstavnice grada Pule danas su na konferenciji za medije prikazali analizu ekonomske cijene smještaja djeteta u vrtiću na području grada Pule. Analizirali smo na sastanku svaku pojedinu sastavnicu, isto tako razgovarali smo o određenim korekcijama i različitostima svakih pojedinih vrtića, dakle kao što se gradski vrtići međusobno razlikuju, tako se i 19 privatnih vrtića međusobno razlikuje među sobom i svaki od njih ima zasebnu ekonomsku cijenu. Prijedlogu sporazuma o suradnji prethodio je obilazak predstavnica grada svih 19 privatnih vrtića, odnosno razgovor sa svakom ravnateljicom pojedinačno. Nakon obilaska zaključak je kako se svi vrtići međusobno razlikuju i imaju različite potrebe. Od zapošljavanja dodatnog odgojitelja, edukacijskog rehabilitatora, spremačice do plaćanja najma na dvije lokacije, dok netko ima vrtić u vlastitom prostoru i slično. Na konferenciji za medije danas nisu bili predstavnici privatnih vrtića ni predstavnici roditelja. Pa zato što je ovo konferencija od grada Pule. Ali su pregovori zajednički? Pa jesu, ali evo, nekako mi se čini da s obzirom da je konferencija sazvana od predstavnika grada i s obzirom da ću ja imati analizu i predstaviti brojke koje su predstavljene i njima, da nekako nema potrebe. Sljedeći radni sastanak na ovu temu zakazan je za četvrtak u 10 sati.